Unatoč krizi, raste broj zaposlenih. Trend rasta u Hrvatskoj, barem kad je obrtima riječ, traje već godinu dana, a prati ga i Brodsko-posavska županija. I prošle godine je bilo veći porast, a ove godine za prva tri mjeseca, zapravo četiri mjeseca, čak imamo registrirana 41 obrt više. Znači to je u postotcima što se tiče u Hrvatskoj, mi smo na 2,5% visine obrta u zastupljenosti u Brodsko-posavskoj županiji. Najviše zaposlenih u prerađivačkoj industriji, slijedi građevina, ugostiteljstvo i turizam te trgovina. Slično je i na ovome području. Još uvijek najviše otvaraju obrti u proizvodnji i uslužnim djelatnostima. Uslužni djelatnosti su širok pojam, znači mi imamo tu sve od automehaničara do IT industrije, znači to sve spada u uslužnu djelatnost i do svih ovih organizacija, koje kakvih manifestacija i sveg ostalog. Manje frizerskih salona i kafića. Za veći broj obrta najviše smatraju u Županijskoj obrtničkoj komori zaslužna država. I to zbog različitih mjera poticanja samozapošljavanja. Još uvijek imamo mlade ljude koji im je to prvi posao. Imamo povratnike naše koji su se vratili iz inozemstva, ipak su shvatili da je njima lakše i jednostavnije funkcionirati u svojoj državi. A imamo i neke ljude koji su radili kod nas obrtnika pa su se odlučili da otvore svoj obrt i da idu nekakvim svojim putem. Za mjeru samozapošljavanja nezaposlene osobe mogu dobiti subvenciju i do 120.000 kuna. U Brodsko-posavskoj županiji zadnji dan prošle godine u registru je bilo upisano 2446 obrtnika. Danas ih je 41 više.